Dobro jutro, pa evo mi smo u stvari i sretni što Bori još uvijek osvjetljen. Mislili smo da će ga možda čak i zagasiti dok se mi uključimo. Naime, evo i Riječki Korzo dobio je ovo svečano božićno novogodišnje ruho. Mišljenja su podijeljena, nekima se sviđa, nekima se ne sviđa, ali tako je to uvijek sa ljudima. Iza nas je jedna mirna noć, državne službe nisu imale poslova, ni u cijeloj Primorsko-goranskoj županiji. A nadamo se da će tako ostati i cijeli ovaj četvrtak, odnosno ja bih samo htjela reći da sam izuzetno ovako sretna što vas mogu upoznati sa našom današnjom gošćom, svjetskom prvakinjom, i to šesterostrukom, Anom Znaor. Dobro jutro, Ana Znaor. Dobro jutro. Šesti puta svjetska prvakinja u kickboksingu, upravo si se vratila iz Irske, Dublina. Kakvi su prvi dojmovi? Pa evo, presretna sam i moram priznati da mi je sada ipak lakše što sam opravdala očekivanja, pošto sam do sada bila 5 puta svjetska prvakinja, od kadetske, juniorske do seniorske konkurencije. Mnogi su ovo i očekivali od mene, pa mi je to predstavljalo dodatan pritisak. Ja sam imala 3 borbe. Prvo sam pobijedila svjetsku i europsku prvakinju u kickboksing disciplini kick lighta. Bila je to Čehinja Veronika Kohutova sa uvjerljivim rezultatom 3-0. Zatim sam se borila protiv također još jedne svjetske prvakinje, ali u juniorskoj konkurenciji, Slovenke Urše Terdin, također sa jednoglasnom sudačkom odlukom 3-0. I onda mi u finalu bilo najteže protiv domaće Irkinje Lorraine Bradshaw, koja je do pred 2 mjeseca se još borila u juniorskoj konkurenciji, postala europska prvakinja, što mi je bio pritisak jer su bili domaći navijači i svi su htjeli da ja izgubim. Ja sam vodila prvu rundu, drugu sam gubila i onda sam posložila se stvari u glavi i u treću sam radila kako znam i pobijedila. Evo, iskrene čestitke. Da li puno djevojaka trenira kickboksing ovdje u Hrvatskoj? Pa ima puno djevojaka da u kickboksingu. Ja sam u kickboksing klubu Sušak i imamo preko 100 članova i čak ima, možda čak i više cura. Evo, moramo reći da si 5 puta bila europska prvakinja i 21 put osvajala svjetski kup. Jesam. Znači, iza tebe su izvrsni rezultati. Moramo reći da je tvoj otac i tvoj trener. Naravno, Predrag Znaor, kojem dugujem zasluge. Bez njega sve ovo ne bi bilo moguće. Treniram kickboksing od 5. godine i on je tu svaki put sa mnom. Na nijedno natjecanje ne idem bez njega i bez njegovih savjeta ovo ništa ne bi bilo moguće. Hvala Ana puno. Hvala vama. A mi ćemo vas upoznati sa još jednom, nakon Ane, humanitarnom akcijom koja je jučer započela u Rijeci. Djeca daruju djeci sa Svetoga Nikolu. Naime, Hrvatsko-Austrijsko društvo i gospođa Jagoda Špalj, naša druga sugovornica, pokrenuli su ovu akciju za djecu koja, eto, potiču iz obitelji slabije socijalne imovinskog stanja. Slabije imovinskog stanja. Ovo adventsko doba kao da u svima probudi nešto lijepo i bilo bi dobro da to bude u toku cijele godine, ali kad ne može, neka makar to bude za Svetog Nikolu, jer svako dijete bi trebalo dobiti poklon. Ja se sjećam da sam kao dijete očekivala taj dan sa tako velike nestrpljenje, noć tu nisam spavala i očekujem da će ove godine cirka 500 djece koji su obuhvaćeni sa ovom akcijom ipak dočekati jutro i u cipelici da će pronaći poklon za sebe. Evo, mi smo ovdje ispred štanda na Riječkom Korzu, štand Svetog Nikole, gdje građani Rijeke i svi oni koji imaju mogu donijeti svakoga dana do petka neki poklon. Upravo tako, svaki dan od 10 do 13 i popodne od 3 do 5 sati. Ovdje je naš volonter koji dežura, prima igračke i mi sve one koji imaju veliko srce i žele i sretni su kad vide osmeh na djetetu, da dođu ovako sa zamotanim poklonima, dakle da se vidi u celofanu ili plastičnim prozirnim ovim vrećicama, zamotani, tako da bismo mi mogli sortirati igračke i 4. da podijelimo u 2 sata popodne ili u 14 sati u gradskoj vijećnici i svoj toj djeci poklone. Evo, i naša ekipa donijela je 2 skromna poklona, znači pridružite nam se, ovo je štand od Svetoga Nikole, prepoznaćete kućica Svetog Nikole, djeca djeci. Toliko za ovo naše prvo javljanje, toliko, a u drugom vodimo vas u socijalnu samoposlugu.
Dobro jutro iz socijalne samoposluge, kruh Svete Elizabete. Da, trebalo bi zadržati ovako police, premda kažu nam volonteri i djelatnici da uvijek nedostaje nekih namirnica, tako smo i mi ovdje došli, upravo zato da pozovemo naše gledatelje i sve one koji mogu pomoći donijeti nešto upravo ovdje na Brajdu. S nama je ovdje i gospođa Anica koja mjesečno dolazi po namirnice. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, vi ste sa suprugom, trebate pomoć u socijalnoj zemlji. Da, imamo malu mirovinu. I što sve dobivate ovdje? A dobivamo pašte, riže, mlijeko, ovo što imaju nam daju. I da nije to nam puno znači jako. Mirovina nije dovoljna za preživjeti? Ne, jer samo za lijekove davamo oko 150 kuna. Jasminka, vi ste ovdje svakoga dana, volontirate, vi ste jedna od desetak volontera, treba ih uvijek. Treba nam uvijek, treba nam volontera i za podjelu hrane, treba nam još više volontera za sakupljanje hrane, koju skupljamo svaku subotu u drugom trgovačkom centru. Volonteri su nam svih profila, znači od učenika srednjih škola, za maloljetni sa dozvolom roditelja, ljudi zaposleni. Sve više volontera dobivamo od strane učenika srednjih škola naših. Svi su se nekako aktivirali, tako da volontera ima, ali uvijek ih još treba. Treba nam ljudi za prijevoz na večer kad to završimo i tako. Po dežurstvima u trgovačkim centrima kada prikupljate ili tako vikendima? Tako je. Svaka subota je, znači, radimo u tri smjene. Svaka smjena ima svog koordinatora, 4, 5, 6 volontera, zavisi koji je centar u opticaju taj puta i uglavnom ide. Evo, jedna od voditeljica socijalne samoposluge je i Elida Verunica. Dobro jutro i vama. Svaki korisnik ima ovakvu jednu iskaznicu, je li tako? Tako je, da. Znači, vi znate i koliko trenutačno, o koliko ljudi skrbite? Pa iz dana u dana se povećava broj. Mjesečno ih dobije oko 700 paketa. I ono što nam je najpotrebnije i čega nam u stvari nekako uvijek fali, to su konzerve, grašak, fažol, pelati, ulje nam treba, mlijeka i onda mi normalno i higijene, ali ovo što nam je najpotrebnije, evo zaista to je pelati i ulje i te konzerve. U prosincu ćete imati dvije akcije, jednu u vrtićima. Tako je, to je akcija, znači poznata akcija Mladi protiv gladi, već 6. godina za redom. To će se odvijati od 7. 12. do 11. I evo, tu pozivam roditelje da sudjeluju u toj akciji koji će sa svojim dobrim dijelom učiniti dobro drugome, tako da i njima u stvari bude isto dobro. A druga akcija je od 9. do 13. za Svetu Luciju. Tu ćemo dijeliti pšenicu i ljudi će moći davati svoj dobrovoljni prilog. To je na Korzu ispred pošte 2. Hvala Elida. U ovim zimskim mjesecima potrebna je među ostalim i odjeća za muškarce. Nikola, dobro jutro. Vi ste također korisnik socijalne samoposluge. Zašto? Pa zato što ne radim nigdje i nemam nikakva primanja. Teško je naći posao? Teško. Niti ovako povremeno ne možete pronaći? Slabo. Slabo. Gdje god se javite, zvaćemo vas i ništa. Što dobivate ovdje u socijalnoj samoposluzi? Konzerve, tjedne. Konzerve, higijenu i to. U stvari ne bi mogli živjeti bez socijalne samoposluzi? Ne. Mislim, slabo. Ne može. Koliko je vaših poznanika? Vjerujem da imate i poznanika ovdje već. Družite se među? Da. Družimo se. Ok, hvala puno. Evo, toliko iz socijalne samoposluge Kruh Svete Elizabete u Rijeci. Nadamo se da će mnogi od vas doći na ovu adresu ovdje na Brajdi, na Maloj tržnici i donijeti nešto. Evo, Elida kaže i broj telefona i Facebook stranicu imate. Ili imamo, tako je, socijalna samoposluga Kruh Svete Elizabete i za, evo, ako želite neki, ako se interesira za biti volonter ili pomoć u donaciji, možete se obratiti na broj telefona 097-6363-946. Hvala lijepa. Toliko iz Rijeke. Srdačni pozdravi.